Pozdrav svima, ja sam Domagoj, Autozubak Osijek, prodaja vozila Audi. Danas predstavljamo A3 limuzinu, redizajnirani model u kombinaciji sa 1.5 turbo benzinskim motorom 150 konjskih snaga i automatskim mjenjačem sa 7 stupnjeva prijenosa. Auto je dostupan u Arkona bijeloj boji sa Black Octave paketom koja podrazumijeva crne Audi znakove, crne retrovizore, crne lajsne oko prozora. Auto je opremljen full LED svjetlima s prijeda i straga sa dinamičnim pokazivačima smjera, prednjim stražnim parkirnim senzorima, automatskim parkiranjem i kamerom za parkiranje straga. Vozilo ima 17 solne alu naplatke i crni detalji poput retrovizora i lajsni oko prozora. Unutra je interijer sa sportskim sjedalima, virtualnim kokpitom, kožnim volanom i obnovljenim interijerom sa kvalitetnijim materijalima. Klima je 3 zone. Što se tiče stražnjih dijela vozila, također imamo potpuno LED stražne lampe, kameru za parkiranje straga i veliki prtljažnik za svoju klasu sa djeljivom stražnjom klupom. Ovo vozilo je odmah dostupno po cijeni od 38.300 eura, a za sve ostale informacije možete se obratiti direktno nama u našem salonu. Pozdrav!